Assalamu alaikum, pozdrav svima. Danas ćemo ponovo raditi jednu dekoraciju od suvog lišća i akrilnih boja. S tim da sada radimo drugačiju tehniku. Neću lijepiti lišće, već ću ga preslikavati. Znači, boju ću ga akrilnom bojom, zatim ću ga oslikavati. Pošto lišće je ovako s jedne strane glatko, s druge strane malo hrapa, ima više izražene ove ovdje žile. S te strane ćemo nanositi boju. Prvo ću lijepiti ovo veće lišće, zatim ću ga umanjiti, tako da ćemo ovo skloniti. Ovako, da ne smeta. Prilikom bajanja obavezno uzmite neki komad papira ili novine da ne biste to prljali radnu površinu. Evo ovako stavite list. Znači s ove strane. Prijeđite čitav boju, čitav ga obojite. Ja sam se ovaj put odlučila za jednu ovako modernu kombinaciju sive i bijele, tako da neću koristiti jesenje boje. Da malo probamo drugačiji. Znači, bitno je čitav list da prijeđite boju. Evo ovako, da ćemo ga polako tu staviti. Evo, sad nemojte utopkavati rukama, pošto se zaprljata, možete umazati sve okolo. Ako uzmite jedan komad palune ili papira i to dobro, dobro ovako utopkajte da se lijepo oslika. Evo. Sad ćemo to polako skinuti. Ovako, i list mi se zalijepio. Evo, to je to. Jako lijep izgleda. Ovaj list koji možete ponovno koristiti. I onda možete ovako obojano negdje zalijepiti. Ovako, na primjer, zalijepite ga negdje. Jako je lijepo. Također, znači možete ga ponovno koristiti. E sad ćemo uzeti drugi. Radimo sve isto ponovno. Njega ćemo staviti ovdje. Ovako. I opet koristimo papir. Polako ga sklonite. Evo, jako lijepo. Jako lijepo. Također i ovaj list možete ponovo koristiti ili ga ovako negdje zalijepiti. Kao
ovako, jako lijepo. Evo, ja sam dovršila ovo oslikavanje, to izgleda ovako. Sad ću dodati malo detalja i tačkica. Njih ću dodavati uz pomoć čačkalice i ovog štapića za uši. Znači, samo ovako uzmete, umočite u boju. I ovako. Evo, to izgleda tako. Ovo su neki sitni detalji koji svaki kreativan rad učini još ljepši. Tu su te tačkice. Evo, s pomoć čačka da dobijemo još one sitnije. Evo ovako. Ali skroz malehne. Evo, to je to. Ja sam završila, dodala sam i ram od suhih grančica koji sam obojila u bijelu boju. Tako da to ovako izgleda, to je sad gotova slika. To je to. Još jedna kombinacija koju sam radila sa istom tehnikom je se crna i zlatna koju sam radila na saksiji. Isto jako lijepo ispala. Evo mi jedna ideja kako možete ukrasiti neku saksiju koja je već dotrajala ili je onako ima neku dosadnu boju. Evo to sam radila znači s ovim lišćem. Ovako, znači obojite isto, prislonite isto. Isto sam sve radila kao i ovu sliku. Znači još jedna jako lijepa kombinacija. Evo vidite. Nadam se da vam se sviđaju moje ideje, da ćete i vi nešto raditi od ovoga ili dobiti neku svoju ideju i inspiraciju. A mi se vidimo sljedeći puta. Pozdrav svima!